U vijestima u pola sedam pogledajte. Šta o protestima protiv zakona o slobodi vjeroispovijesti u organizaciji Mitropolije Crnogorsko-Primorske kažu predstavnici manjinskih naroda i drugih vjerskih zajednica? Kako Evropska unija namjerava da se bori sa novim potencijalnim talasom migrantske krize? Da li turistička privreda Crne Gore već osjeća posljedice koronavirusa? Istraživanje CGO-a pokazalo koga građani Crne Gore vide kao krivca za ratove 90-ih i ratne zločine na prostoru Crne Gore. Više u vijestima u pola sedam.